Drago mi je da u In magazinu možemo ugostiti jednu od, ma ne jednu, nego najveću zvijezdu u domovini i na Balkanu, a to je Severina. Severina, kako je počela 2014. Jel sve ide onako glatko kako ste si zacrtali? Točno je počela tako da me muški poljubio na bini u Budvi. Moj kolega Petar Grašo. Svirali smo, što znači kako provedete prve minute nove godine, tako će vam i biti. Protekla godina za vas je bila itekako uspješna, 2014. će to nekako morati malo nadmašiti. Što ste si zacrtali, što je u planu? A ja to tako ne gledam. Mislim, ljudima je to bilo lijepo. Međutim, ne mislim da je vrhunac. Ja mislim da sam nekako tek počela. Ali mogu reći, ponosna sam na 2013. Ponosna sam na turneju Dobrodošao u klub. Znam i da u vašoj glazbenoj kuhinji nikad nije dosadno, uvijek se nešto novo kuha. Nove pjesme su već spremne, kad možemo očekivati prvi singl? Tek smo sad ušli vidjeti te pjesme koje su se meni svidjele. Tako da smo tek ušli i napravili neka prva dema, ništa, još smo jaje, još treba se koka njih grijati, tako, mislim, to se treba razvijati. Ali sad već možemo naslutiti da će biti hit, jel tako, jer sve što Severina izbaci postaje hit. Nije to uvijek bilo tako, mislim, nekad imate sreću da vam zaista vaš ukus poklopi sa ukusom mase, a nekad nemate tu sreću. Tek sad ljudi pjevaju sa mnom u glas i gas i prije 5 godina, 6 kad smo bili izdali taj album. To je bio šok. A bili smo optuženi za turbo folk, ali nama je to bilo strašno zanimljivo i meni je ta pisma, kad krene, meni to čisti rock, to nosi, baš nosi. I bokovi i ruke, sve ide u ritmu. A mislim, kako drugčije. Kod mene to tako, ne znam kako kod vas. Kombinaciji. Mnoge naše gledateljice se pitaju, jao, kako da izgledam kao Severina? Vi ste iz godine u godinu vi sve ljepši. Ja bih nam izgledala ko vi. Ja vidim da vi imate onako sve fino razrađene mišiće. To je samo uska koša. Mislim da sam muško. Koja je vaša tajna? Joj, ne znam. Jako je neugodno odgovarati na takva pitanja. Pa vjerojatno koncerti. Mislim da sam izabrala u stvari da me nekako da imam sreću što radim ono što volim. I ja sam stvarno nakon svakog koncerta mlađa. Meni po svakom koncertu bi otišlo, ne znam, po 2-3 kila, onda me pitaju kako. Mislim, tako što ste na štiklama 2,5 sata i... Dobro, a što točno jedete? Što je na vašem meniju? Ja kad vam sad rekla što jedem, vi mi ne bi vjerovali, ali ja ujutro pojedem obavezno 3 jaja na oko, ali na masti. Aha, dobro. I to svinjskoj. Masti, da. Jel postoji neko jelo koje je onako baš vaš specijalitet da ga možete nazvati ala Severina, da svi znaju da vi to najbolje kuhate? Ja, na primjer, radim dobru juhu od buća, onda radim jetricu na super način. A kako ste kao majka? Jel uspijete pružiti Aleksandru zapravo sve ono što bi htjeli, što bi voljeli s obzirom na brojne obaveze, na brdo snimanja, koncerata, nastupa? Jel Aleksandar dobije od mame Severine sve što zaslužuje? Ja mislim da nema tu kakvaci. Mislim da njemu si najbolja. Kao što je svaka majka za svoje dijete najbolja na svijetu. Naravno da uvijek imate momenata kad bi više, a nekad bi i manje. To je samo jedna ljubav koja raste iz dana u dan. I kad samo volite, onda ja mislim da ste i najbolja mater na svijetu. Ovih dana se puno pričalo i o vašoj sudskoj parnici sa jednim poznatim portalom, da ste postali vlasnica portala. Kakva je situacija što se tiče sudske tužbe u kojoj se nalazite? Pa mislim, ja sam to isto pročitala iz novina. Mene vam to uopće ne interesira. Mislim, što se tiče mene, ne namjeravam se baviti internet novinarstvom. Ali lijepo je da je pravda spora, ali dostižna. Koja je sljedeća lokacija gdje vas možemo čuti i vidjeti u ovom glazbenom smislu, slušati za sve one koji su propustili 2013. Žaj mi je što su propustili 2013. Može nekako vratiti malo? Ne, ali stvarno je bilo lijepo. Nagovaraju nas na te manje prostore, na Cankarjev dom u Ljubljani, na Sava centar u Beogradu i ja se nadam Lisinskom, tako jedna mini duk turneja, zato što svi su nekako još uvijek gladni toga, cijela ekipa. Međutim, imat ćemo još koncerte, ali snimit ćemo album i dogovorili smo se već 2015. da idemo na sljedeću. Severina, jedva čekamo tu 2015. Nema, ja isto jedva čekam. Severina, hvala vam puno na razgovoru. Hvala puno i vama.